Europska unija predlaže Hrvatskoj ukinite županije i uštedite 6 milijardi kuna. Francuska i Italija na putu su da učine isto. No je li takav prijedlog primjenjiv u Hrvatskoj? Treba li nam 20 županija ili Hrvatsku treba podijeliti u 5 regija? Hrvatska mora ukinuti 2/3 županija i općina jer će inače nastaviti propadati, smatra nezavisni saborski zastupnik Damir Kajin. Ili će se zemlja reformirati ili ćemo naprosto bankrotirati. S tim se ne slaže virovitičko-podravski župan. Smatra da su županije sa svojih 1900 zaposlenika najvažnije institucije regionalne samouprave. Vode brigu apsolutno najbitnijim segmentima hrvatskog društva, to su zdravstvo, školstvo, komunalna infrastruktura, EU fondovi, građevinske dozvole. Ni primorsko-goranski župan Zlatko Komadina nije za ukidanje županija, ali smatra da cijeli sustav treba transformirati. Na manji broj većih administrativnih jedinica, znači sa većim kapacitetom upravljačkim i financijskim, smanjiti broj invalidnih općina da na stotinjak. I onda naravno Zagreb i 4 do 6, ono što se danas zove županija, znači sutrašnjih regija. I profesor Koprić je za osnivanje regije i to njih 4 plus grad Zagreb. Jedan dio poslova sa centralne države i sa županija prenijeti na regije, a onda iza toga vidjeti koja bi bila moguća uloga županija ili eventualno predložiti njihovo ukidanje. Dakle, ja sam više za transformaciju i spajanje radi jačanja njihovog kapaciteta nego li za puko ukidanje. No bilo kakve velike promjene nemoguće je ostvariti za mandata ove vlade. Realno ni sljedeće. U Puli nas čeka predsjednik IDS-a Boris Miletić. Gospodine Miletić, dobra večer. Treba li Hrvatskoj 20 županija? Pa prije svega dozvolite mi da istaknem kako Europska unija sigurno nema ingerencije nad unutarnjim ustrojem u Republici Hrvatskoj, no s druge strane ono što su kolege župani rekli, ovaj sustav je potrebno transformirati. U vrijeme kada su županije formirane, župani su imali i ulogu državne uprave na svom teritoriju, danas je to potpuno odvojeno. Fiskalni kapaciteti županija su premali i oni u ovakvom obliku dugoročno sigurno ne mogu opstati. Gospodine Miletiću, konkretno, jeste li vi za ukidanje županije i podjelu Hrvatske u regije ili mislite da je dovoljno smanjiti broj županija? Mislim da je potrebno radikalno decentralizirati Republiku Hrvatsku. Mislim da govorim uvijek o formi, manje o sadržaju, a upravo je sadržaj bitan. Da li će se to u buduće zvati regija ili županija, bitno je da ona ima ovlasti kojima može upravo provoditi svoje politike na lokalnoj razini. Danas su županije u tom smislu doista podređene, imaju manje proračuna od svojih većih gradova i prema tome potrebno je naprosto decentralizirati Republiku Hrvatsku jer smo nakon Grčke najcentraliziranija država u Europi. U Hrvatskoj se svi slažu da treba racionalizirati sustav državne uprave, no pitanje je po kojem kriteriju? Pa mislim da bi prvi osnovni kriterij trebao biti ekonomska neovisnost, odnosno ekonomska održivost. No moramo isto tako voditi računa o povijesnom nasljeđu, o našem kulturnom identitetu i u tom smislu mislim da je nemoguće razgovarati samo o veličini, o samim brojevima, jer ako pogledamo razvijene europske zemlje, tada možemo naći primjere dobre prakse gdje su decentralizirane države puno uspješnije, a imamo različitih primjera gdje i regije, kao na primjer Valle d'Aosta na sjeveru Italije od samo 120.000 stanovnika ima status autonomne regije. Vi se ne bojite jer je Istra izgradila svoj identitet i u bilo kojoj podjeli ona neće biti zakinuta, a upravo zato vama neki župani zamjeraju što zagovarate reformu državne uprave. Što im odgovarate? Pa mislim da svi župani žele veće ovlasti, žele veću mogućnost rada i više alata kako bi mogli sprovoditi svoj posao u djelo. Za regionalni identitet Istre su prije svega zaslužni i vrijedni Istrijani, ali mislim da je Istarska županija u proteklom razdoblju pokazala kako se i sa ograničenim resursima može razvijati, kako se može brendirati poljoprivreda, kako se može koristiti puno značajnije predpristupna tada sredstva Europske unije, ali kako jedna regija može razvijati međunarodnu suradnju i biti priznata u cijeloj Europi. Gospodine Miletiću, hvala vam na gostovanju.